S opakom bolešću, koja ponajprije napada pluća mladih ljudi, bori se i Anja Privara iz Đakova, ujedno i tajnica Hrvatske udruge oboljelih od cistične fibroze. Imam sve češće i češće infekcije i komplikacije jer svakim danom koji sam zapravo bez lijeka koji nam život znači, u mojim organima se stvara nepovratna šteta. Prema tome, evo, pokušavam i tjelovježbom i lijekovima i prehranom, kao što sam već rekla, multisistemska bolest napada i gastroenterološki sustav, endokrinološki sustav, reproduktivni sustav, znači jedno veže drugo. Cilj ove akcije je stavljanje lijekova za cističnu fibrozu na listu Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Kampanja je zamišljena na taj način da bi se krenulo iz Čakovca pa sve do Međugorja, put od kojih 600 km kroz 4 do 5 dana ovisno o vremenskim prilikama i na povratku nadamo se da će biti sve ok i da će naša akcija jednostavno rezultirati nekim rezultatima i da ćemo glasnu poruku poslati. Kristijan Srpak poznati je čakovički humanitarac i ovo mu je samo još jedna akcija u nizu. Da potaknemo javnost kako bi se upoznala sa bolešću, odnosno kako bi lijek koji im znači život, dakle radi se o lijeku Kaftrio, stavili na listu lijekova ispred Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje i tako pomogli da se ne gase mladi životi. U Hrvatskoj od cistične fibroze boluje 150 osoba, najviše ih je u dobi do 16 godina, a bez adekvatne terapije lijekovima smrtnost je nažalost velika.